crti kečap. Svinje! Ej, to sam ja, crveni. Dobrodošli natrag. Ja sam naravno još uvijek junak. A rat sa svinjama Malo ćemo vas bočnuti. je sve samo ne gotov. Koje glupe ptice. Ptice i svinje će očito uvijek biti neprijatelji. Pozdrav! Dolazim u miru. Au. Crveni, znam da si nismo baš najbolji. Ali otkrili smo da postoji treći otok. Aktiviraj oružje! Oni nas žele sve uništiti. A sad ono šokantno. Moramo zaboraviti na svađu i surađivati. Zezaš me! Ovog ljeta Vas smo izabrali jer ste najbolji koji smo našli. Moramo biti spremni na sve. To je moj pomoćnik zapravo htio reći. Pomoćnik? Ti si pomoćnik. Pusti, ne, ne. Dobro. najgori neprijatelji Svinje specijalci! Što? Stvarno? su još gora ekipa. U redu, ajmo sad. To je ta izvrsna ekipa zbog koje se mučim dan i noć. Ovo baš nije dobro prošlo. Angry Birds film 2 uskoro u kinima.